450 let Hrvatice i Hrvati u Novom Selu. Ako se smije vjerovati do sada poznatim povijesnim dokumentom, onda su se Hrvati i Hrvatice doselili u današnje Novo Selo na Hati 1571. ljeta. To je povod za selo, a pred svim za društvo za muzeje i kulturu, za općinu i za sva ostala društva, da bi se u ovom ljetu spomenuli doseljenja Hrvata v Simo i zbog toga kad je Novo Selo ovdje na Hati još jedno od tih sjel kada se hrvatstvo očuvalo. A kako to kanemo? Predviđeno je dakle, cijelo ljeto različnih priredab i kulturnih, kulinarskih, vjerskih, folklornih stvari, a pokidom smo sad zbog korona pandemije izgubili skoro jedno cijelo ljeto, ćemo sad početi, dakle sad na Vazmeni Pandiljak, s tim da ovo našim ljudem predočimo i predstavimo, a počet je Radoslav Janković iz Hrvatskog Jandrofa. On djela momentalno na sastavljanju hrvatskih jačak iz svojega sela i okolice, na Jačkaru, a u okviru toga iskanja je Radoslav Janković našao nevjerojatno čudo podatkov o naseljenju Hrvatov u ovoj takozvanoj maloj Hrvatskoj. Ta počinje recimo kod nas na Poljanci u Sjevernom Gradišću i ide gori do Brna na češkoj strani, do Mokrihaj, odnosno sela Hrvati u Slovačkoj i do Jure na ugrskoj strani. Dakle, Radoslav Janković je počet cijeli rijed ovih predavanj danas s predavanjima o naseljenju ovoga dijela sjeverne Austrije i istočne Slovačke i Dolnje Austrije na temelju istraživanj za svoju knjigu Jačke, dakle hrvatske jačke iz svojega rodnog sela Hrvatskog Jandrofa i okolice. Dobar dan, poštovane Novosjelke, poštovani Novosjelci. Sve vas srdačno pozdravljam i goste. Danas ću vam prezentirati kartu koja kaže naselivanje Hrvata u Srednjoj Europi, nas Hrvata, gradišćanskih Hrvata u 16. stoljeću. Moram reći na početak da ta ideja je došla tako kako je došla. Lijeto zbog toga da smo imali malo već vremena i nismo mogli, kod si znate, čuda toga dijela, uglavnom živu kulturu, folklor i tako, ko smo se odlučili da ćemo napraviti veliki jandrovski jačkar jandrovski jačak. Kad sam počeo ili još točnije sam počeo iskat svaku jednu pojedinu jačku koju su Jandrovci poznali ili koja je bila Jandrofi zabilježena. Ko su mi došle u prvom redu u ruke mi je došao jačkar Frane Kurelca, ki za istinu je pohodio početkom, kod si dobro znamo, 19. stoljeća cijelu našu već manje pokrajinu. I prvo mišljenje moje je bilo da ću napraviti kartu kada je on bio i koju jačku je kada je zabilježio. Ali onda mi je došlo u ruke i jačkar od Kukuljevića Saksinskog, ki još mru prlje šao. A taj je šao još dalje, taj je završio najsjevernije u Cvendorfu, iako u Gradišću ni prije već bio. Onda su mi došle u ruke i različite druge, kako bi rekao, drugi izvori, iako na primjer Čaplović ki je bila knjiga Oba Untakroaten und Wenden in Ungarn, to je bilo 1829, je bilo jako malo, bi rekao jako malo sjel zabilježeni ili jako mala, kako bi rekao, regija. Jedno s drugim došlo je do toga da se je to cijelo proširilo uglavnom i za slovački dio i za dio Moravske, kada je onda na zadnje mi došlo u ruke dijela od gospodina Ježabka, bolje rečeno od njega prethodnika, gospodina
Tureka, ki je v letu 1937 izdal knjigu, na českom se je zvalo Hrvati na Moravije, Hrvati u Moravskoj, kada je za istinu je zabilježio veliki dio sela. Onda sam to cijelo konfrontirao s kartom Jožefa Broja, poznatom kartom, naši galicijanski sjev. I tako onda na zadnje, po bi rekao skoro pol ljeti, smo danas u situaciji, u stanju, kada smo došli do današnjega broja i do današnji, kako bi rekao, iskustvo, kada su Hrvati bili u 16. stoljeću naseljeni. Moram reći da plemstvo nismo još istraživali tako točno, iako sigurno su podatki o tom i jako važno je bilo i plemstvo, uglavnom na sjeveru, kod slovačke strane i kod južne Moravske. Ali moram reći da ovo je bilo to, čo me je do toga kako dopeljalo. U suradnji s Muzeom kulture Hrvata u Slovačkoj smo onda istraživali iz brojitbe stanovništva, iz poreznih različitih podatkov iz 17. stoljeća, iz monografije svi mogući sjev u zapadnoj Slovačkoj, na jednoj i drugoj strani Karpata i u Moravskoj, da provjerimo u kom selu je koliko Hrvata bilo i kako daleko je to selo i do kada bilo hrvatsko. Potom kad smo to skupili, bi rekao tako da i mjesec dan je trajalo dokle smo došli do te karte, koju bi vam sada rado prezentirao. Potom smo napravili kartu, ka je već manje gotova. Vidite ju na snimki. Karta ima na visinu 250 ili 260 km, na širinu 150 km. To znači govorimo za 30.500 kvadratskih kilometara. Kada je na kakav način dokazano da su onda Hrvati bili naseljeni i su živjeli u 16., 17., većinom 18. i dijelom 19. i 20. stoljeću. Što se tiče karta kao takova je podijeljena. Ovo vidite kartu 1, sad ću malo povećati. Karta je podijeljena na osnovi karti Jozefa Broja, koju svi dobro poznate. To znači sela su podijeljena na hrvatska sela, kao su još danas hrvatska, to je škuroplavo. Onda germanizirana sela, to je červena farba, mađarizirana zelena, slovakizirana, čehizirana danas, to su svitloplava. I onda smo još dali i hrvatski nazivi, to znači sela su imali hrvatski naziv ili kada ni, kako bi rekao, gons pokazano, ali čisto se ne vidi da je bila hrvatska, kako bi rekao, hrvatsko stanovništvo kako dominantno, ali sigurno su i tamo Hrvati živjeli. Imamo podatke, ali to znam da bi bilo treba još već, kako bi rekao, širat, već pogledat. Stanje VCC-u je smo brojili kao kako bi rekao, 1970 kao ta kriterijum. Sada kad se pogledamo tu cijelu kartu kao takovu, sigurno svim jako dobro poznati južni dio. Tu vidimo ovdje da imamo ove sela okolo Krmenta, već manje mađarizirane. Znam da zanimljivo je da su kakova sela i blizu došli kada je to istraživanje bilo. Naprimjer, od Ulevića smo imali zabilježeno selo Velten Velika, kada je on već put i pričao i spominje kao da selo ima hrvatskih stanovnika i se zove na hrvatskom Velika kad je šao istraživati ili, kako bi rekao, posjetiti veličanske Hrvate. To znači pri južnog gradišća onda grijemo, sigurno imamo i takova sela kod ovdje, na primjer Šarvarz i Čapod, ili to su sela kada su zabilježene da su Hrvati bili, je to mrvu dalje, ali sigurno i u gradi kod Sombotel ili Kisek moramo hrvatska kakova Hrvate u tom razdoblju nejti. Onda dojdemo zapravo u današnje srednje gradišće, to vidimo isto situaciju kako je i na ugarskoj strani.
sa sela u krug, ovdje malo porinut, sa sela u krug okolo Šopruona. To je već manje sve poznato, a onda dojdemo zapravo med Poljance, med Hata, to ćemo se onda kašnije zato špominat. To je zapravo u gornji dio oko Željezna i oko Njužeskog jezera. Ali je stvar istina da malo se ta karta nam na kakav način počinje širit. Dohajamo u kakvu geografsku sredinu ove cijele harte. Mislim, vas Novosjevci ili tičate nas su s nami, Novosjevce more veseliti da za istinu, ako pogledamo da je 250 km kada je v sredini, kot je 125 je kada je Brajten Prumpati Prun, bolje rečeno, kada je Pandrov, Novo Selo, Bizonja Čunovo, ovdje kada moramo iskati u geografsku sredinu toga cijeloga naseljivanja. Sad ćemo si malo ovu kartu porinuti da vidite kako je to bilo i dalje, kako je to zabilježeno. Što se tiče onda Dolnje Austrije, to mislim i vi znate da su tamo hrvatska sela bila. Na ovoj karti, ako moram reći, smo napravili jednu stvar. Ako smo znali hrvatski naziv, ko smo stavili hrvatski naziv i ispod toga smo stavili naziv u tom jeziku kako su sela poznata i kako su danas već manje na državnoj razini kako registrirana. Jako zanimljivo moram reći je i za mene bila činjenica da Senek su govorili da u Slovačkoj je 80, to je to novo, zato ću to reći, da je kada 80 sjev kada su Hrvati živili. Moramo reći istinu da za istinu istraživanjem smo došli do 112 sjev. Da budete vidjeli kako ovo završavaju Karpate, je to mislim vidit gori, to znači ovdje vidite na primjer selo Lončar na hrvatskom, slovački Lančar. I to će smo mislili da je najsjevernije selo, Hrvate Mokri Haj, kada još i danas se, jako bi rekao, zitim su gizdavi, ponosni da su Hrvati. A oni su se čutili kao jedan otok, ki je, tako bi rekao, otok hrvatski. Njihovi pretki su se preselili iz ovoga sela, iz Šenkvice. To znači kada u lijetu 1569, to znači proslavili su prije 2 lijeta veliku obljednicu 450 let naseljavanja sela, isto kao vi ovo lijeto u Novom Selu. Bili smo tamo s ekipom Postaza naših stari, napravili hrvatski kulturni program. Svi su se jako veselili da po 450 leti vidu žive Hrvate. To nisu njihovi djedi babe. To je nek tako mala šala. Ali tu se vidi, ovako vidimo po toj harti, da za istinu to nije bio jedan mali otok. To nije bilo selo koje je bilo tako da je bilo samo selo i okolo nije bilo ništa. Vidimo druga sela, na primjer Trnova Ves, to je na slovačkoj strani, a ne govorim za moravsku stranu. Moravska strana se onda dopunila prik Ježapka, njega istraživanja i prik gospodina Tureka iz 77. lijeta i već manje, ako moram reći osobno iskustvo, mi smo tako i Androfi i tjutili da mora biti tamo onda hrvatski sjev. Kad, na primjer, moja teta, moja kuma se je odala u Ostravu i kad su hodili 60 leti z ponom, z vlakom u Ostravu, ko zapravo ta vlak je šao preko granice, ovdje kod Hodonjina i kod ovih sjev, Dubnjani, Hovorani i, na primjer, onda se vidi, kad su se pominjali va vlaki, naše žene Jandrovke po hrvatski, ko su im oni rekli, tako su se i naše babe pominjali i naša sela, i mi smo Hrvati, nek vi tako dobro hrvatski ne znamo. Ovdje vidimo onda ta 3 sela, ča su jako poznata na Južnoj Moravskoj kod iseljena sela. Iseljena sela nakon drugog svjetskog boja, ali vidimo da oni zapravo, ova cijela regija, moram reći istinu, je bila u Njemačkoj nakon kod drugog svjetskog boja je ova cijela regija i ova sela su većinom bila u Njemačkoj i će to bilo Gaun Niederdonau. To znači da iz ovih sjeva je isto dosta čuda stanovništva bilo po boju iseljeno, većinom kod Nimsi,
ali kod velim, teško je to danas već identificirati, ali sigurno na ovoj strani kod Hodonjina i ove vi sjeverni sjev už bi mogli neti kakove podatke i kakove ljudi ki se na to moru spomenuti. Na primjer, jako su nam pomogle monografije iz pojedinih sjev ovdje u sjeveru. Na primjer, zanimljivo je, ako pogledamo si, ovdje je bilo i u karti broja je bilo selo Hovorani. Ako to povećamo, to je na primjer ovo selo. A ovo selo je blizu došlo. Došlo je tako da po 20 leti, kad već v ovom seli Hovorani, kada već ne znamo hrvatski naziv kako je bio, je bilo prijeved ljudi i zapravo se načinilo novo selo kada u tom vremenu prije 450 let, ko se je zvalo Terezin, a to selo, na primjer, su se onda ziselili Hrvati iz Hovorani, tamo su živjeli, a drugi dio stanovništva, ne biste vjerovali, su bili Francuzi, ki su se tamo doselili. To znači, ovo selo je bilo polovica hrvatsko i polovica u 18. stoljeću francuska. Naprimjer, imamo i sela koje su se apsolutno uništili, uplavili su se, ovdje su načinili ovu vodu veliku i selo Mušov su zapravo već danas ne postoji. Onda imate ovdje Glogovac, Nova Ves, došli su blizu ali iz sela, zapravo drugi rijet u Markfeldu, ali to bi rekao da ćemo onda si već manje projekt. Kad ovdje u ovoj karti se mišaju podatke istraživane iz Austrije, istraživanja iz Njemačke u vrijeme drugog svjetskog boja, iz protektorata iz Češke i Slovačke. Mislim da to je jako zanimljivo, to smo morali sve skupa, kako bi rekao, skupa spraviti i skupa načiniti da dojdemo do kakovih zaključkov. Naprimjer i selo Tiban, Ljevin, mi smo znali da su tamo Hrvati bili u Slovačkoj, ali zapravo stoper kad je monografija izašla je bilo jasno da je to bilo hrvatsko selo. Ne govorim za selo Medbrod i Petržalka, čije pri Gijece i pri Pjerge. To je već manje iz zadnjih podatkovi apsolutno jasno da je to bilo hrvatsko selo koje je bilo onda kasnije germanizirano i nakon drugog svjetskog boja većina stanovništva iseljena. Izvan ove prve karte na kojoj su bila sva hrvatska sela i svi hrvatski nazivi za sela i gradeća smo našli zabilježene ili će su ljudi rekli, je druga karta i to je karta takozvani hrvatski pokrajin. Ćemo začeti od uzdola, to znači sela su isto podijeljena na ta način i još su podijeljena po pojedina hrvatska sela kad su bila zabilježena kao hrvatska po ti pokrajina ili po ti regija. Uzdola su Pravoda, Čakavci, Južnog Gradišća, onda su Štoji, onda Valahija, Vlahi, onda Dolinci, današnje Srednje Gradišće, Dolinski Kajkavci, to je ta divče na mađarskoj strani današnje granice, onda Poljanci, sigurno tamo još pripadaju sela, će su bili Cimov, Sundrava i sela kad su danas u Dolnjoj Austriji na našoj strani Lajte. Onda Pravoda Hati, kamo pripada i Novo selo. Onda Dunavski Čakavci, već manje smo to nazvali Dunavski Čakavci, to su Hrvati u Dolnjoj Austriji, takozvani podunavski Hrvati. U Slovačkoj, zbog toga da je za istinu treba to razdijeliti, ni moguće. Jedan dio Pravoda će su Hati, će su došli kašće u Slovačku, to su još Hati, ali ovaj dio zapadno od Malih Karpatov do rijeke Vah, ili još malo prignije, to je regija takozvanih Karpatskih Gorincov. Mislim, oni su uzgora i govorilo se zato da su i Kajkavci, ali za istinu istraživanjem gospodina Važnoga i kako bi rekao po konfrontaciji s gospodinom Brabcom u 60. leti 19. stoljeća sve svjedoči da su to za istinu Čakavci, ta govor nije bio kajkavski, samo u govoru imaju kakove izraze kao kaj. Moramo reći da ova regija Karpatskih Dolincev je za istinu bila jako malo je poznata, je bila jako aktivna naša manjina tamo u 17. stoljeću uglavnom
kod sveučilišća u Trnavi, to je zapravo bila centrala skoro cijeloga toga hrvatskoga. Moram reći da sigurno od početka su bili pokušaji da se ovaj sjeverni dio, kako bi rekao, premiša z starim slavenskim stanovništvom. Onda je ovaj dio, koji smo nazvali, ili kaki smo, kako bi rekao, rekli da su to Karpatski Zagorci, iz toga da oni su zapravo za Brigom, za Gorom, i na slovačkom je isto se im zove Zagorci. Tamo su sela koje su uz Moravu, a onda je ta dio Moravski Čakavci, čaje, kod se vidi, to je zapravo cijel Markfeldu na austrijskoj strani i cijelo Gori u Moravskoj, skoro do Brna, to su sela, kaza pravo, vidimo da je to isto dosta velik prostor. Početak, prvo selo, mislim da je Pajngrt, ali zabilježeno nismo našli Pajngrt, ali zabilježen naziv smo našli. Još ću to malo povećati da to vidite. Zabilježen hrvatski naziv smo našli. Pangort na Moravi. Ali mi za nas Baumgarten je Pajngrt, kao sigurno ćemo reći da je to Pajngrt. Nam je to bližlje i mislim da znam da je to i ne dobro zabilježeno. Ako sada pogledamo još jednu žnatu cijelu hartu, ćete vidjeti da za istinu je to cijeli prostor komplet, je bi rekao na kakav način, dosta velik, i mislim da ta broj Hrvata je dosta velik na to da moramo reći u Moravskoj smo, ali kad to podijelimo po regiji, ako Karpatski Zagorci 34 sjev, Karpatski Gorinci 74 sjev, onda Štoji 18 sjev, Čakavci Južnog Gradišća 41 sjev, onda imamo još Poljance 32 sjev, Dunavski Čakavci 71 sjev, Hati komplet 25 sjev, Dolinci 34 sjev. Sve ukupno smo identificirali 420 sjev i 20 gradov kada su Hrvati sigurno još u 17. i 18. stoljeću aktivno živjeli od 16. stoljeća. Na zadnje bi vam još kanio pokazati, napravio sam još jednu kartu da budete vidjeli da smo svega mogućega našli. I to kartu takozvane male Hrvatske. Mislim, čuda mi smo zato čuli, zato, kako bi rekao, teoriju, i ona je jako zanimljiva i za Novosjelce i za, kako bi rekao, Hate, i danas velimo sjeverni dio, sigurno sjeverni dio Gradišća, ali zapravo sredinu tog prostora kamo su se bili Hrvati naselili. I još ću to jedno pokazati da to bude za istinu vidjeti kada se u karti cijeloj nalazimo i kako je zapravo gospodin Brabec u ljetu 1900, premalo, kako je gospodin Brabec u ljetu 1950 došao do toga da to je zapravo srce toga hrvatskoga iseljenja. No već manje ovako to mrvo, ovako kako. Ko vidite da smo kada tako već manje u sredini. Mene osobno je to, mislim, dugo zanimalo. Sve nek se govorilo da se je to u Dolnjoj Austriji, danas tamo već Hrvata nima, i mislim da to je sve asimilirano i za veliku Hrvatsku to je već manja legenda. Mi smo sada zapravo to cijelo kontrolirali, našli i skupili. I na ovoj karti je sada vidjeti to ča je zanimljivo. U karti ti sjev, ča gospodin Brabec 59. lijeti piše da to su sela ka su zapravo jedna uz drugoga Hrvatska je moguće prolaziti med njimi
kao med hrvatskim i u okolici su još drugi Hrvati, kao vidimo ovdje uz gora, da to gre dalje, neko od toga spomenutoga Pajngerta, ki je na Moravi, to znači Moravski Čakavci, ovdje izvije strane, mislim da je to vidit, čak kažem na karti, su sjela Karpatskih Zagorcev, ovdje vidimo sjela Karpatskih Gorincov, ovdje su onda još sjela Hacka blizu, za onim Kanovom, Marija Kalnog je pravoda Hrvatska Kijemlja, i još je tamo, na primjer, Ivanci su tamo. Onda imamo, ali veći dio hata imamo unutri, sela Sjevna Hati, i uz dola vidimo ovdje Vorištan, to znači su ovdje, kako bi rekao, nutri i danas ča brojimo med Poljance, kad Cimov Cundrava su zapravo danas jezično tamo je već damo. Zanimljivo je i ovo hrvatsko selo Kroatendorfel, tako poznato, ča je hrvatsko društvo u Biječu se zato jako zanimalo. To znači da vidimo da ta cijela regija je med Biječom, med Požonom, med Dunajom, Lajtom, med Karpati i Moravom, se zapravo po Poljance. I zanimljivo je to da gospodin Brabec identificira i istraživanjem. On je najveći dio istraživao u Bijelom selu, u Gjeci, Raušeru, Novom Seli, Pandrofi i Cundravi. I potom kad je ovo njihovo istraživanje ovoga govora, komu je dao naziv kao Hatski govor, to znači po njega, kako bi rekao, istraživanju je ova cijela regija govorila jednim govorom ki je bio Hatski govor, oni primjerke tamo kod njega knjige kaže, a još je konfrontirao ovo cijelo s govorom ki je gospodin Važni u hrvatskom grobu zabilježio u 20. leti 20. stoljeća, je došao, kako bi rekao, k tomu zaključku da ovdje u geografskoj sredini je jezik ki zapravo se govori većinom i na sjeveru, to znači čr do Firalištofa i Novoga Sela. Kad vidimo da na slovačkoj strani ima Devinsko Novo Selo, Lomoć, Dubrava, to sve su bile isto sela koje je on tamo uključio. A seta govor, potom jednom govoru zapravo po Plajgor, po konac Srednjega Gradišća, po Dolince, zapravo je sve jedan govor, kakova geografska sredina je u ovom prostoru. I je to jako zanimljivo. Nažalost, danas moramo reći da, iako smo mislili da već male Hrvatske, nažalost to nikad, mora nas to veseliti, 500 let je 500 let. To je 500 let, to je jako čuda u vremenu i vidimo kako malo je treba da već selo ko se još sjeća 100 ili 150 let da je hrvatsko selo bilo, da se hrvatski zabi, da se zgubu gospodini, da se zgubu maše, škole, i polako se počinje ta asimilacija onda jako velika i ta, kako bi rekao, spominak na Hrvate još ostane, ali je onda se već teže na kakav način to, kako bi rekao, da to preživi, načiniti načiniti zato da to preživi. Znam da zanimljivo bi rekao je to da iz male Hrvatske danas moramo reći da je ostalo Devinsko Novo Selo, Hrvatski Androv Čunovo, Bizonja, Bijelo Selo, Novo Selo i Pandrov. Sva ostala sela su već manje asimilirana. Znam da još jednu čas zanimljivoga, ča malo ki zna, ako na prvi pogled, moram reći da to novije je zapravo za istinu u sjever, če je blizu došao. Ne? To nismo znali i nismo se niti ufali da na slovačkoj strani i na moravskoj strani je toliko toga. Ali moram reći istinu da ovaj cijeli dio
ja ću to malo manje načiniti, da ovaj cijeli dio, takozvani Karpatskih Gorincov, s centralom u sveučilišću u Trnavi, je počeo u polovici, ali krajem 17. stoljeća su se pokušalo povezati staroslavensko stanovništvo s novimi naseljenimi onda Hrvati. I izašle su i različite knjige, na primjer je izašla Sveta knjiga za nedjelje i maše za evanjelja i mali katehizmus slovačko-hrvatski. To se vidi da ovaj dio za istinu zapravo okolo Trnave je počeo onda na kakav način se sam, kako bi rekao, razvijat i iskao je svoj identitet, ko zapravo ova sela su onda izgubila skoro najbrže ta hrvatski karakter i su ga zminjila za kako regionalni karakter, ki moramo onda najti v slovačkoj povijesti kad se zapravo u Trnavi napravila prva slovačka gramatika za prvi slovački standardizirani jezik, ki je napravio Bernolak i to je jako tvrd jezik bio i jako sličan hrvatskomu. To znači jako čuda hrvatskog elementa i onda je došlo u ta prvi slovački književni jezik. Ali tako moramo reći da oni se sjećaju, su jako aktivna sela ovdje i, na primjer, Šenkvice, ako ne govorim za hrvatski grob, kada još to hrvatsko postoji i ufamo se da će to još malo zdržati. Na svaki način, kao zadnje bih rekao to, dijelo je to bilo dosta veliko. Sigurno moram reći da je još prostor na istraživanje i što se tiče, kako bih rekao, Hrvata iz Slovačke i Muzeja kulture Hrvata u Slovačkoj, ćemo sigurno za svako jedno selo pripravljamo kako rezume, to znači sve podatke za selo sumarizirati i pokazati kada i kako su bili Hrvati, kada i kako su Hrvati u selo došli, koliko je bilo i kako dugo je ta hrvatski identitet u selu bio. Mislim da to će još biti zanimljivo, to se ufamo da ćemo na drugo ljeto onda zgotoviti i tako tu sliku onda napraviti kod cijelu sliku. Ako se još moram jednu vrnuti toj prvoj karti, potiho, čekaj da ću to na manje. K toj prvoj karti, kako grem govori na prvu kartu, ovo je zapravo prva karta, još jednu na zadnje. Ja mislim, manje ću još način da to budete vidjeli. Ovo je ta karta. To znači da vidite za istinu da ti sve je bila jako čuda i zapravo pozdravljam u novo selo, u geografsku sredinu hrvatske kolonizacije u 16. stoljeću. I to me i za vas, Novosjelci, veseli da smo tako mogli istraživati i mislim da to je lipo i za vas ljetošnji svijetak će imate za ovu vašu proslavu da ovako bogača smo mogli nejt i mislim da i vas ovako poveseliti. Kao jednu lipa hvala i čuda zdravlja. Dragi Radoslav Janković, srdačno ti hvala na ovom vrlo zanimljivom predavanju o naseljenju i doseljenju Hrvatov Simu v kraje. Sada slijedi uživo Zoom diskusija preko ovoga našega kanala. Ako gledate dole, imate ljestvicu z dola, da, ka vam on omogućava da se uživo priključite ovoj diskusiji, kad će durat točno 40 minut dugo. A u dogledno vrijeme ćemo nastaviti s ovim našim predavanji, s našimi priredbami, odvisno naravno i od situacije u vezi s koronom, ali svi se mi ufamo da znamo čim prije početi s ostalim predavanjima, kada će biti jako čuda i znanstvenoga, zanimljivoga, popularno znanstvenoga, zabavnoga, muzičkoga, vjerskoga, a to sve u nekoj lokaciji u Novom Selu. To ćete se još dočuti, dakle ufamo se da će se opet čim prije vidimo i na ovom kanalu, ali i uživo u Novom Selu.